Mogu reći da, analizirajući institucionalno stanje političkog podmladka Asocijacije mladih u okviru stranke Demokratske akcije i drugih političkih podmladaka u okviru drugih stranaka, slobodno možemo reći da kao što smo bili na početku demokratskih promjena u bivšoj zemlji, tadašnjoj Jugoslaviji, da smo i u tom dijelu urnek i da kažem jedna svjetla tačka. Ja sam nedavno malo pregledao stranice naših oponenata u političkom smislu, pa na primjer stranka broj 2 u federaciji SDP, njihov član njihovog foruma mladih nije član predsjedništva SDP-a, dok na primjer predsjednik Asocijacije mladih je po funkciji član predsjedništva stranke Demokratske akcije. I tako isto sve do najnižeg nivoa organiziranja na isti način je svaki član, to je svaki predsjednik nižeg nivoa organiziranja član predsjedništva. I na taj način je stranka i oni koji su prije vodili stranku i koji danas vode stranku institucionalno omogućilo mladim ljudima da ulaze na ozbiljniji način u politiku i da se njome bave. Šta je rezultat toga? Evo malo prije sam kroz nekoliko primjera naveo, a moglo bi se o tome pričati još jedan značajan dio vremena. Na prošlim lokalnim izborima od 500 i nešto vijećnika SDA na nivou cijele države, Asocijacija mladih ima 193 vijećnika. Znači, u kontekstu nekih drugih stranaka, oni možda imaju malo nekad više mladih ljudi na listama, ali mnogo imaju manje onih koji prođu u parlamente ili vijeća da donose odluke kako za mlade ljude, tako od važnosti za državu. Tako da u tom smislu mislim da stranka Demokratske akcije, Asocijacija mladih kao preteča MOS-a daje jedan dobar poligon i način mladim ljudima da se uključe u politiku. Kao sadašnji predsjednik Asocijacije mladih mogu reći da nisam najzadovoljniji nivom organiziranja mladih ljudi u današnjem vremenu kad je u pitanju njihov politički habitus. Mislim da smo malo više opredjeljeni za pisanje i kritiziranje svih stvari nego za jedan stvarni rad na terenu i mislim da bi to u nekom narednom periodu morali mijenjati, ne zbog nas, već zbog naše države, jer što malo prije reče ministar, da proces stvaranja i očuvanja zemlje Bosne i Hercegovine nije još završen. I moja poruka na kraju, koja treba sve da nas dobro zamisli na koji način treba da svoje slobodno vrijeme trošimo, posebno mi mlade ljudi, jeste u kontekstu izgovorenih riječi Nedžmetina Erbakana, čovjeka bez kojeg početka političke borbe i vjerovatno i današnja Turska ne bi izgledala onako kako danas izgleda, a on je rekao da muslimanom kojeg ne zanima politika, upravo će političar kojeg ne zanimaju muslimane. U tom kontekstu tu rečenicu ili tu izjavu transferirajte u Bosnu i Hercegovinu, transferirajte na nas Bošnjake, na mladince, na zanatlije, na bilo koju društvenu kategoriju, onda će vam se rezultat sam kazati koliko smo neaktivni. Znači nama mladim ljudima, posebno Bošnjacima, neaktivnost je haram i strogo zabranjena. Znači mi smo u jednom takvom okruženju u kojem svoje slobodno vrijeme ne smijemo trošiti na nepotrebne stvari. Ukoliko ne znamo, javimo se svakom mladincu koji je trenutno u strukturi Asocijacije mladih. Mi smo neke svoje komunikacione kanale izgradili. Nije teško doći do informacija kako se aktivirati da budete plodonosan član društva. Toliko od mene. Hvala lijepo.